Evo ga, ja mislim da možemo krenuti ako smo svi spremni. Mislim da nema potrebe da više čekamo. Dobar dan svima, lijep pozdrav, hvala što ste došli u ova, ajmo to tako reći, i hladna, ali i turbulentna vremena. Mi smo danas odlučili organizirati tiskovnu konferenciju jer smatramo da su društvena kretanja došla do jedne točke koja će biti prijelomna prije svega za Hrvatsku akademsku zajednicu, hrvatska sveučilišta, dakle i sve one koji su važni za taj sustav, ne samo djelatnici, već i direktni korisnici tog sustava. Prije svega na ovoj tiskovnoj, s obzirom da nam je to bio i konkretan povod, htjela bih dati riječ doktoru znanosti Ivanu Perkovu, zamjeniku glavne urednice Hrvatske sveučilišne novine Universitas, koji je iz određenih razloga koje će nam sada predstaviti odlučio podnijeti neopozivu ostavku na ovo mjesto. Također moram napomenuti da je Ivan Perkov naš član, dakle naš sindikalni član, te je iz tog razloga zatražio i zaštitu ne samo akademske časti, čestitosti i djelovanja, već i sve ono što nose radna prava kao takva, koje sindikat dakle u svojoj primarnoj djelatnosti pokriva. Pa Ivane, evo izvolite. Evo, zahvaljujem cijenjenoj kolegici i profesorici Vlatki Vukelić na predstavljanju. Sve vas lijepo pozdravljam i zahvaljujem što ste došli. Evo, kolegica je već navela povod ove preskonferencije. To je moja neopoziva ostavka na mjesto zamjenika glavne urednice Hrvatskih sveučilišnih novina Universitas. Zašto sam se odlučio na taj korak? Naime, pripremajući naš posljednji broj, 144. broj, u toku prošlog tjedna u obradu sam unio tekstove koji su se ticali nekih zakonskih inicijativa i nekih događanja na sveučilištu. To su bili kritični tekstovi, ali tekstovi temeljeni na činjenicama, tekstovi temeljeni na provjerenim informacijama, naravno uz nekakvu uredničku obradu, možda pokojim provokativnim detaljem, ali želim naglasiti da su ti tekstovi bili utemeljeni i da su još uvijek utemeljeni. Kao što se i inače to radi, te sam tekstove unosio u sustav Slobodne Dalmacije za obradu tekstova i tekstovi su uneseni u srijedu, izvršni urednik novine te tekstove i opremu njihovu obradio i poslao u prijelom. I ti su prijelomi izrađeni, što možete vidjeti u materijalima koje ste dobili kao priloge za ovu pres konferenciju. Dakle, prelomljeni su tekstovi bili i spremni za objavu u novini koja je trebala izaći ovaj ponedjeljak. Međutim, u četvrtak se dešava nešto što se nikad ranije u Universitasu nije desilo, a to je da se već gotovi opremljeni prilozi, spremni za tisak, miču iz prijeloma. Dakle, i meni je to, radi se o 3 teksta. O mome uvodniku, koji je nosio naslov Fleksibilno ukidanje sveučilišne autonomije, o jednom redakcijskom izvještaju koji sam napravio u suradnji s kolegama, a koji je nosio naslov Nezakonite zakonske inicijative Ministarstva znanosti. I treći tekst o kojem se radilo jest informacija, dakle, potpuno neutralno intoniran tekst koji govori o razrješenju jedne članice Sveučilišnog savjeta Sveučilišta u Zagrebu. Važno je pritom i naglasiti da su sa svim tim materijalima, svim tekstovima na temelju kojih su nastali ovi prilozi, bili upoznati članovi akademske zajednice i to kroz Senat Sveučilišta u Zagrebu. Dakle, prilozi koje je podnijelo Sveučilište u Zagrebu kao prigovore na zakonske inicijative bili su materijalima Senata. Na temelju tih priloga napravljen je redakcijski izvještaj koji je cenzuriran. Način na koji se ta cenzura
dogodila i ono što me posebno razočaralo. Dakle, u četvrtak sam primio poziv da rektor sveučilišta u Splitu kao sunakladnik Hrvatskih sveučilišnih novina Universitas inzistira na uklanjanju tih tekstova iz prijeloma i govori da novina neće ići u tisak ako se u nju nađu spomenuti prilozi. Ta mi je informacija priopćena usmenim putem, preko posrednika i bez apsolutno ikakvog obrazloženja. Ni u međuvremenu nisam dobio nikakvo obrazloženje zašto se to dogodilo. Nakon toga u ponedjeljak novina izlazi, objavljena je, evo je ovdje, izašla je uz naš dnevni tisak, kao što je to i uobičajeno zadnjeg ponedjeljka u mjesecu i izašla je u verziji koju bih ja nazvao light verzijom Universitasa. Dakle, izašla je lišena tih triju priloga koji su bili kritički intonirani prema zakonskim inicijativama koje trebaju oblikovati sustav znanosti i visokog obrazovanja. I u tom momentu za mene više nije bilo nikakve dvojbe. Dakle, kao novinar, kao urednik, kao profesionalac nisam mogao pristati na takvu vrstu cenzure i odlučio sam, prelomio sam da ću podnijeti ovu neopozivu ostavku koju sam evo danas i podnio. To nije bila ni laka ni jednostavna odluka, budući da sam ja u projekt Univerzitasa uključen gotovo od njegovog osnutka, od drugog broja sam suradnik i prošao sam sve njegove razvojne faze. Odluka nije bila ni nepromišljena, ali je zapravo bila u svojoj osnovi čvrsta i nije bilo načina da me se razuvjeri u toj mojoj namjeri. Rekao bih još ponešto o tome kako su Hrvatske sveučilišne novine nastale prije 12 godina, sada već, dakle 2009. godine. Zamišljene su kao novine koje će široj javnosti prezentirati akademski sadržaj na jedan profesionalan način. Osnivač i prvi glavni urednik Univerzitasa bio je prošle godine preminuli Duško Čizmić-Marović i ja sam zapravo uz njega učio se novinarskom zanatu i uredničkom poslu. I nešto što mi je na neki način olakšalo ovu odluku je činjenica da čvrsto vjerujem da bi on u istoj situaciji postupio na isti način. Dakle, da ne bi mogao prihvatiti da se njegovi tekstovi već prelomljeni, već spremni za tisak izbacuju iz novine i da se to da nakon toga nastavi bilo kakvim oblikom suradnje s tom tiskovinom. Univerzitas je prošao različite razvojne faze. Mislim da je zadnjih godinu ili dvije, možda i nešto više, ušao u jednu zrelu fazu. To je jedna ozbiljna novina u kojoj se otvaraju ozbiljne teme i činjenica je da smo mi objavljivali do sada uvijek tekstove bez ikakvih pritisaka nakladnika, bez pritisaka rektora na sadržaj novine. Dakle, bili smo kao redakcija autonomni. Prema tome, posebno zbog tog razloga nisam mogao pristati na ovakav oblik cenzure od strane rektora Ljutića. Ponavljam, nije se desilo nikakvo objašnjenje, nije mi ponuđena nikakav razlog što tim tekstovima nedostaje, jesu li neke činjenice o njima netočne. Dakle, ja čvrsto sam uvjeren da su sve informacije provjerene i da ono što u tim tekstovima stoji je istina. I ti se tekstovi ne mogu zaustaviti, oni su javno dobro, zato što se radi o zakonima koji utječu na 900.000 ljudi u ovoj zemlji. Prema tome, čak i kad se pokušaju na ovaj način zaustaviti, oni će pronaći svoj put do onih koje zanimaju. Evo, nadam se da ćete i vi u tome pomoći. U ovom kontekstu važno je reći nešto i o prirodi akademskog novinarstva kao takvog. Dakle, to bi trebala biti posljednja brana profesionalnog i slobodnog novinarstva. Dakle, novinarstva koje ne pristaje na cenzuru, koje ne pristaje na političke pritiske, koje ne pristaje na ucjene, na različite nagovore i sve oblike pritisaka koje možete zamisliti. I akademsko novinarstvo neće
ja mislim da će se lijepo razvijati i nadam se da će se i Hrvatske sveučilišne novine, koje sam puno toga uložio i koje su mi omogućile puno toga, da će se i one nastaviti razvijati, bez obzira što ja više neću biti dio tog projekta. Ostalom imamo i druge sveučilišne medije poput Univerzitas portala koji također nastavlja s radom i mislim da je to jedan ozbiljan i dobar medij. Evo, čini mi se da su to neke najosnovnije informacije kojima sam obrazložio svoju odluku, svoju neopozivu ostavku. Dakle, nema načina da nastavim sada uređivati ili pisati u novinama Univerzitas dok se ovakve stvari dešavaju i dok je čovjek koji je to napravio i dalje sunakladnik tih novina. I mogu samo reći da me žalosti situacija, dakle da na sveučilištem u Splitu upravlja osoba, dakle sveučilištem u gradu u kojem je rođena hrvatska književnost preko Marka Marulića i Judite, da u 21. stoljeću 2021. godine tim sveučilištem upravlja rektor koji misli da je opravdano cenzurirati sveučilišne medije. Evo, toliko za sada. Ako budete imali nekih pitanja, stojim na raspolaganju. Evo ga, zahvaljujem Ivanu na ovom kraćem ekspozeu. Naravno da smo zamislili da postoji prostor i za vaše postavljanje pitanja, međutim prije toga još bismo dali riječ gospodinu Mati Krajini koji je već 4 desetljeća novinar, urednik je akademskih časopisa i ostalih publikacija, također autor je nekoliko knjiga, nakladnik, u svakom slučaju netko tko ima veliko iskustvo u novinarskom poslu i življenju novinarskog života, član je Hrvatskog društva katoličkih novinara, bio je i predsjednikom te udruge i naravno prošao iskustva ucjena, neslobode, raznih cenzuriranja i slično, te stoga želi reći nekoliko riječi o ovom konkretnom slučaju i o samoj ostavci kolege Perkova. Izvolite, Mati. Hvala vam lijepa, gospođo profesorice, a i svima vama lijep pozdrav. Kolegu Ivana Perkova preko onoga što piše pratim već duže vrijeme. Osobito ono iščitavam što je napisao u sveučilišnim novinama Univerzitas. Jasno je, taj mladi čovjek, taj mladi znanstvenik ima, odgovorno tvrdim, i taj novinarski X faktor. Njeguje jasan stil, njeguje činjenice ispred emocija, a to je vrlina malobrojnih. Činjenice su očito temelj njegovih promišljanja, materijal za uvod, zaplet i rasplet. Jednostavno, novinar Perkov je promicatelj dobra, katalizator konstruktivnosti i branitelj akademske slobode i sveučilišnog identiteta. 37 godina pišem i uređujem časopise na akademskoj i nacionalnoj razini. Uređujem knjige i druge publikacije. Prošao sam različita isljedništva i različite mentore. Napisao sam, kako rekoh, 1000 tekstova i uredio desetke knjiga, ali nikada nisam doživio da me netko, poput kolege Perkova, preko noći baci na kaldrmu i grubo cenzurira, barem bez objašnjenja. Bilo je pokušaja cenzure, ali i najkorjeliji cenzori su poslije razmišljanja popuštali. Bili su svjesni da diraju prava koja se ne smiju nikako rušiti. Čak i potkraj onog bivšeg totalitarističkog režima. A ovdje, kada je to bilo bez riječi i upozorenja, bez poziva i rasprave, rađa se puno upitnika. A svim tim upitnicima može se dati jedno zajedničko pitanje. Je li to doista moguće u slobodnoj i neovisnoj Hrvatskoj državi u kojoj vlada demokracija? Posebno je zanimljiva i dekadencija akademskog okruženja u kojem se događa ovo intelektualno nasilje. I to je jedno možda najvažnije pitanje za raspravu. Loša je to poruka, destruktivan potez, grub udar na slobodu misli i izražavanja, na slobodu tiska, na novinarske i uredničke slobode. Žalosno je, umjesto vrijednota demokratičnosti i vladavine prava, civilizacijskih stečevina,
detektirati natruhe samovlašća i politizacije koja izgleda da visi iznad svega ovoga. Jasno je, u svakoj cenzuri se krše ljudska prava i dostojanstvo autora i urednika. Kritika i rasprava da, ali cenzura je uvijek destrukcija i zlo. A kada se ne cenzuriraju ne komentari ili dojmovi, nego gole činjenice, podatak o sadržaju javne rasprave, na primjer o početku zakonodavnih aktivnosti, onda to užasava i ozbiljno zabrinjava. Ovaj nepromišljeni čin cenzure čini se samo je vrh sante leda, jedna kota s kojoj se puca i neodgovorno udara po časnom čovjeku, novinaru i znanstveniku. On nije počinio, po meni, nikakav krimen i očito je kolateralna žrtva u nekim drugim raspravama i pitanjima i igrama. Preko ovog slučaja može se jasno zaključiti da gospodin Ivan Perkov, slobodan novinar, mladi znanstvenik, to nije zaslužio. Jednostavno ne valja to tako raditi kao što je slučaj u ovom prigodom. Postoje drugi načini razgovora o akademskom dvorištu i trebalo je njih demokratski koristiti, a ne ovako preko noći koristiti ponižavajuće nasilje. U javnosti desetljećima zvoni krilatica da se institucije moraju poštivati, a značajna je institucija i neovisnost urednika, glavnog urednika o nakladniku novina. Uredniku, novinaru Ivanu Perkovu valja stoga pružiti potporu u očuvanju časti, dostojanstva i slobode, zbog njega, ali i zbog svih drugih koji se bave novinarstvom ili su osobito oni koji su na odgovornim pozicijama urednika. Nadam se da će iza doktora Ivana Perkova stati udruge novinara i drugi koji se brinu o ljudskim pravima i medijskim slobodama. Ostaje nada da će sve kad tad doći na svoje mjesto, ali čim prije to bi bilo bolje. Nije mudro rušiti perspektive mladim znanstvenicima, mladim ljudima i njihovim obiteljima, poticati ih i ovakvim činima, nedemokratskim metodama da napuštaju kao nekad vlastitu domovinu. Moj zaključak, to nije niti akademski, niti ljudski. Hvala vam lijepo. Evo ga, zahvaljujemo Mati Krajini. Ja bih još sada rekla, prije nego što vam damo riječ i dakle, prostor za postavljanje pitanja, s obzirom da sam ipak povjesničar po struci, da se ne događa ništa u povijesti, a da se već jednom nekada nije dogodilo. I mislim da vi to koji ste završili novinarstvo jako dobro znate. Stoga smo danas ovdje jedan primjerak reprezentativni donijeli jedne tiskovine s kraja 19. stoljeća i kako je to izgledao zapravo taj pravi cenzurirani časopis. Međutim, postoje različiti oblici cenzure. Ona može izgledati doslovce na ovakav način da imate praznu novinu, a može biti i nešto perfidnije izvedena do nekakve takozvane light verzije. Ono što bih ja još možda spomenula, a što je važno za novinu, odnosno za tiskovinu Obzor, da je ona počela izlaziti kao novina Pozor, dakle nakon Bachovog apsolutizma, i ono za što je bila važna u jednom trenutku kada je bila zabranjena i počela izlaziti kao tiskovina Zatočnik, služila je da bi prokazala protuzakonite radnje bana Levina Rauha. On je digao tužbu protiv glavnih urednika Zatočnika i izgubio ju je. I radi toga je morao podnijeti neopozivu ostavku. Dakle, to je snaga medija, to je snaga tiskovine. Ne bih voljela misliti da se povijest uistinu do te razine ponavlja, jer ju mi danas pamtimo kao jednu apsolutističku, centralističku, monarhističku falangu za koju odbijam vjerovati da danas u Hrvatskoj postoji. Evo, to bi bilo to što se nas tiče. I možda još spomenuti da je u jednom trenutku jedan od urednika Obzora se zvao Ivan Perkovac. Evo, to je sad ono povijesna cveba. Lijepo vas molim da postavite pitanja ukoliko postoji interes. Izvolite. Poznato, ovo nije prvi slučaj da naša novina ima problema sa
što se tiče prvog dijela pitanja, dakle, ovaj primjer na koji se referirate, mislim da mislite na ostavku prošlog glavnog urednika, odnosno smjenu prošlog glavnog urednika gospodina Ivice Proface. Ona se nije desila zbog cenzure, ona se desila zato što se nije htio objaviti jedan demanti koji nije bio propisno sastavljen. Taj demanti koji je urednik htio objaviti nije bio sukladno zakonu sastavljen i kasnije je ta priča dobila sudski epilog i pokazalo se da su nakladnici u tom slučaju bili u pravu, dakle da je sveučilište bilo u pravu. I inače se puno tužbi protiv univerzitasa podnosilo zbog neobjava nekih tekstova, međutim, zahvaljujući tome da se univerzitas temelji na činjenicama, sve su te tužbe završile u korist novina univerzitasa. Što se tiče uloge rektora Borasa, dakle, nikad, otkad ja uređujem univerzitas, rektor Boras nije intervenirao u moje tekstove ili u tekstove članova moje redakcije. Pa tako ni ovaj put. Evo. Zašto bi on reagirao kad prije 2 godine na 24 stranice, 31 fotografija Damira Borasa? Zašto bi reagirao? Pa da zato da kaže da ga je previše, a ne da ga je premalo ili da ga je bilo veze. Ja kažem da se rektor Boras nikad nije bavio ni sada cenzurom sveučilišnih novina, a to koliko fotografija bilo čijih ima u sveučilišnom mediju jest na urednicima tog istog medija. A ako se održava neka svečanost poput proslave dana sveučilišta i ako fotografi fotografiraju rektora sa dobitnicima različitih nagrada, mislim da nije ništa skandalozno da se on pojavljuje na većem broju fotografija. Izvolite. Hvala na pitanju, ali to mi je zbilja teško komentirati. Dakle, izbore za rektora na dvama sveučilištima, na njih utječe čitav niz silnica. Ova moja odluka i ovo što ja danas radim, objasnio sam razloge zašto je to napravljeno. Zato što su iz prijeloma, iz tiska, novine izbačeni tekstovi za koje sam osobno odgovoran. Jedan sam osobno napisao, a 2 sam bio na čelu redakcije koja ih je izrađivala. Dakle, to su razlozi za moju neopozivu ostavku, a je li to povezano sa zakonodavnim aktivnostima? Pa razumljivo da jest, ako su tekstovi tematizirali upravo to. Dakle, očito je da će biti puno prijepora vezanih uz zakonska rješenja u sustavu, ali evo, ja bih rekao da ova moja neopoziva ostavka je motivirana isključivo cenzurom na koju kao novinar i urednik ne pristaje. Pa upravo me ona upozorila, dakle, da priopćila mi je njegovu odluku, dakle nije tu bilo polemike, nije tu bilo pregovaranja, nije tu bilo nikakvih informacija što u tekstovima nedostaje, nego samo čista, jasna odluka, to neće ići. Da, kasnije je to bilo izvan mog okvira, nisam sudjelovao u daljnjim razgovorima, prema tome ne znam što se točno i kako desilo i tko je odobrio slanje novina u tisak. S tim nisam upoznat. Dakle, novina je otišla u tisak bez spomenutih priloga. Neko je to morao odobriti. Pretpostavljam da je glavna urednica. Koliko godišnje košta Što se toga tiče, nemam precizan podatak trenutno sa sobom,
Spominjala se cifra od, mislim, 2 milijuna kuna. Međutim, treba pritom spomenuti, često se ta fama o velikom trošku novina ponavljala. Međutim, ako pažljivo prolistate sve brojeve univerzitasa, vidjet ćete da je u njima objavljen ogroman broj natječaja za radna mjesta, što je obveza, i ti se natječaji za radna mjesta na sastavnicama dvaju sveučilišta nakladnika moraju objavljivati u dnevnom tisku. Univerzitasu je objava takvih natječaja besplatna za sastavnice sveučilišta, a njihovom objavom u nekim drugim, dakle dnevnim novinama, bi se potrošio značajan iznos sredstava. Tako da mislim da je trošak krajnji za sveučilišta zapravo puno manji nego što je cijena koja se plaća, ili zato što bi svi ti natječaji se morali platiti po ekonomskim cijenama koje su dosta visoke. Osim toga, mislim da je univerzitas važan doprinos pluralizmu medija u Hrvatskoj i da svaki nakladnik ima pravo u ono što vjeruje uložiti sredstva koja misli da treba. Ima još možda? Ukoliko nema više pitanja, je li još možda samo za kraj spomenuti da su ovo trenuci koji će do jedne razine biti prijelomni i treba spomenuti da svakako svi jesmo odgovorni u trenucima koji dolaze. Evo, hvala lijepa na dolasku. Hvala svima. Ipak dulje. Evo, tu su na stolu.